Da li se sada spremate za funkciju predsjednika PDP-a? Ja se uvijek spremam za nešto više. Je li to ja sada funkcija spreman za predsjednika PDP-a? Radimo. Ja ne mislim na rezultate. Mislite sigurno, to je nemoguće. Ne. Želite da budete predsjednik PDP-a. Ali gledajte, idete kroz život i dobijate ožiljke, nekada i stradate, kad kažem stradate, duhovno, emotivno i tako dalje. Ja razvijem jednu filozofiju kako u životu da napredujem, a da ipak ne štetim mnogo sebe. I moja životna filozofija je da radim, a da ne mislim o rezultatima. I smiješno mi je kada mi neki prijatelj, jao, neš biti više gradonačelnik. Ne morate mi vjerovati. Ali ću biti predsjednik Republike. Vidjet ćemo. Ja vjerujem da hoću. Ja to predosjećam. I radim neumorno.